Egzotika na zagrebačkom velesajmu. Djeca vrtićke dobi uživala su u druženju s tropskim ribicama i gmazovima na tek započetom Akterfestu. Reci mi, što si ti se vidio ovdje danas? Zmije, gušteje, ibe, žabe, otoviću, pitona, zmije, ribe, guštere, svašta. Vidjela sam ribice, smije i Nemu. Upravo je riba klaun, poznatija po imenu Nemo, kojeg je dobila po istoimenom crtanom filmu, privlačila najviše pažnje. No gmazove su pak gledali sa sigurne udaljenosti. Jel te strah bilo tamo zmija i paukova? Ne. Znači ni ti ih se ne bojiš, kako to? Zato što su u kavezima. Jel se bojiš neka od ovih životinja i koje? Pitona. Za razliku od posjetitelja, mi smo dobili priliku sprijateljiti se s kukuruznom zmijom. Evo, moja nova prijateljica zove se Fifi i evo, već se malo zagrijala pa je dosta evo, malo nemirna i teško je raditi s njom, ali zanimljiv osjećaj i zaista evo, ne bih se bunio da mi to postane novi kućni ljubimac. Ovo je deveta po redu izložba akvaristike i teraristike koja se održava do nedjelje u kineskom paviljonu na zagrebačkom velesajmu. Osim one edukativne, izložba ima i humanitarnu notu. Sav prihod od prodanih ulaznica ovdje za izložbu, kao i koncerta koji imamo preko puta u Metropolisu u četvrtak, ide za djecu, za dom za napuštenu djecu na Vrhovcu. Nema sumnje kako će neki primjerci privući pažnju. Imamo Isus guštera, to je fora svima da dođu pogledat, da vide kako taj gušter izgleda uživo. Imamo kišobran guštera, kako ga mi od milja nazivamo. Po prvi put u Hrvatskoj izlažemo i neke vrlo egzotične životinje, znači u stilu ove električne jegulje. Ona je specifična po tome što lovi svoj plijen sa, to jest mamljuje ga ispuštanjem visokog napona. Napon koji je ispustila tijekom posljednjih hranjenja iznosio je 273 volta, a tijekom mirovanja napon iznosi između 14 i 16 volta. Jegulju, pauke, kornjače i ostale životinje posjetitelji će moći vidjeti sve do nedjelje.